Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, gledate emisiju Zlato ravnice i ovoga puta donosimo vam zanimljive priče, a jamstvo toga da ćemo vam u kratkoj najavi. Dovoljno je samo reći da ćemo u ovoj emisiji imati i čvaraka i vina, a i malo sarme. Stoga ostanite s nama. U Osijeku je održan drugi festival vina Delicije i ugodnog življenja. 60 izlagača predstavilo je svoje proizvode. Između ostalog, željeli su dokazati kako sve više ulažu u kvalitetu, kako bi na taj način ne samo podigli kvalitetu svojih proizvoda, nego i zapravo učvrstili svoju poziciju na tržištu. To je dokazano i prilikom predstavljanja markice kvalitete Kutjevačkog vinogorja. Drugi festival vina Delicije i ugodnog življenja održan je u Arheološkom muzeju, a u dva dana 60 izlagača predstavilo je posjetiteljima svoju ponudu. Posljednjih godina sve je značajnija uloga kvalitete vina u mogućnosti njegova plasmana na tržište, pa je veliku pozornost imalo uvodno predstavljanje markice kvalitete Kutjevačkog vina. U zadnjih 15 godina udruga Kutjevačkih vinara intenzivno je obilazila europske vinograde i pokušali smo vidjeti šta je to u čemu smo mi eventualno iza njih i šta bi trebalo napraviti itd. Ustanovili smo nekoliko stvari da bi trebalo brendirati graševinu, našu najvažniju sortu, i to kroz nekoliko vidova. Prvo, Zavod za vinogradarstvo i vinarstvo, nakon što da svoje rješenje o puštanju vina u promet, tamo je to tek start. Mi smo dalje stvorili jedan pravilnik, kriterije smo zašiljili, smanjili smo, znači prvo je urod. Ne bismo li dobili maksimalan kvalitet i ne bi li kupac prepoznao taj naš novi brend, taj terroir Kutjevo, koji se zapravo jedinstvenje, markica je garant, ima brončana, srebrna i zlatna, markica je garant da je to kvaliteta ne samo ono što traži za visoko kvalitetno vino Zavod, nego je iznad toga. Mi smo, ajmo reći, dobrovoljno sami sebi pooštrili kriterije, ne bi li kupac dobio nešto što je maksimalno fino. A koliko je to zapravo, Koliko je ta markica ekskluzivna, vidjet ćete u isječku, ili ja sam u nekakvom postotku se vidi da su to tako male, beznačajne količine. Za sad je to samo graševina, na nju se odnosi i samo na tri vinogorja, na vinogorje Kutjevo, vinogorje Požega i vinogorje Pleternica. Markica kvalitete sve je traženija jer proizvođačima nudi lakši plasman na tržište. Sa jedne strane to je marketinški proboj na tržište, osim za kupca naravno, jer mi držimo da će kupci prepoznati taj teroar, to značenje toga brenda, i da će zapravo biti lakša prodaja, ne samo ovdje nego i vani. Kako konkretno mogu kupci, to jest kako proizvođači dolaze do markice? Rekli ste imamo tri kategorije markica, kako se recimo zaradi zlatna markica, iako, što to konkretno znači za kupca? Točno, iako postoje tri kategorije markica, ova treća kategorija, brončana kategorija, zapravo je najniža kategorija koja je, ajmo reći, ekvivalentna nekakvom zlatu u Zavodu, pa nije bilo interesa naših vinara za brončanu. Međutim, srebrni smo imali, a pogotovo zlatni. Trnovit je put, ovako da kažem. Počinje kontrola u vinogradima od proljeća, komisijski se pregledaju, znači broje se pupovi po trsu, po hektaru, on je striktno ograničen broj pupova. Nakon toga pregledaju se vinogradi najmanje još jedanput prije berbe, neposredno prije berbe, gdje se procjenjuje mogući urod i po trsu i po hektaru. I bilo koji kriterij da proizvođač ne ispunjava, recimo može imati da po hektaru nema, da ne prelazi određene pragove, vidjet ćete tu cifre, ali ako prelazi po nekim trsovima, eliminira se. Tako da je bilo veći broj zahtjeva, ali mali broj odobrenih zahtjeva. Drugim rječima, mi držimo strogost kriterija da ne može se samo tako lako doći do markice. Onda, iza toga su kontrole u podrumima, pa onda dolazi rješenje iz Zavoda za vinarstvo kojim se dozvoljava puštanje vina u promet. Onda postoji minimalni još vremenski period koji mora proteći da vino dozrije pravo, ovisno o kategorijama, nije za sve jednak period. E onda se plaća, vinar plaća sve te kontrole, silnih tih obilazaka. Postoji pismeni materijal, dakle snimljen i arhiviran udruzi o tim kontrolama, i nakon plaćanja svega toga onda se traži prema određenim komisijama unutar udruge da se odobri korištenje brand markice Kutjevačke kvalitete. Ova markica siguran je jamac kvalitete jer se ne dijeli jednostavno, po čemu najbolje svjedoči broj butelja koje nose ovaj znak. Ekskluzivno ću vam reći da se ima godina kad uopće nije bilo, 2013. i 2014. nije se postigla ta razina kvalitete. A od 2008. recimo 50.000 markica, 2008. plus 4.500 srebrnih,
2009. 55 i nešto sitno, 55.700. Pa je onda palo na ništa, pa na 12.000 2012. I sad mi očekujemo ovu, od 2012. nismo imali, pa očekujemo 2015. godinu. Bilo je jedno 11-12 zahtjeva. Možda bude došlo do 40, između 40 i 50 tisuća markica. Ako znamo da je produkcija udruge Kutjevački vinara negdje na razini koja se kreće od recimo 1.800.000 litara do recimo 2.100.000 litara, onda znate koliko je 12.000 ovoga, ne litara, ne komada boca koja je 0,75, koliko je to zapravo malo. Predavanje o markici kvalitete bilo je tek dio edukacije tijekom festivala vina, delicije i ugodnog življenja koji je otvorio osječki gradonačelnik Ivan Vrakić. Ako se čime imamo ponositi, onda je to stvarno vino koje imamo vrhunsko u ovom našem prostoru, ali je dobro da mi o tome obavijestimo našu javnost i da uživamo u vinima na način da od toga naši proizvođači imaju korist, a da mi dok ga pijemo uživamo. Moja poruka bila, zahvalan sam proizvođačima, prave sjajna vina, jedino još preostaje da nas nauče kako da uživamo i pijemo bez posljedica. Drugi međunarodni ove godine festival vina, delicija, ugodnog življenja. Uvijek volim to napomenuti, ugodno življenje, jer upravo vino, delicije, druženje nas vodi prema tom jednom ugodnom životu, ugodnom življenju. Ove godine nešto više od 60 izlagača, od čega imamo i goste iz Mađarske, iz nama bliskih mjesta Vilanja i Pečuka, 7 vinarija, dakle 2 vinske ceste, također iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, vinarija Zadro, dakle tu je, dobili smo taj jedan predznak međunarodni, a ovdje svakako želimo regionalno predstaviti sve naše proizvođače vina i delicija. Evo, ako nam možete reći, i sami ste proizvođač vina. Drugi festival vina, delicije i ugodnog življenja ove godine imaju međunarodni karakter te učvrstio poziciju Osijeka kao turističke destinacije te poslovnog i enogastronomskog centra regije. A osim za vina i vinare, čini se kako će 2015. biti upamćena i kao dobra godina za pčelare. I to isključivo zbog dobrih vremenskih prilika. Naime, dobre vremenske prilike jedan su od glavnih preduvjeta, a pčelari onda moraju pripremiti dobru i jaku zajednicu kako bi znali iskoristiti te dobre vremenske prilike koje su im u 2015. svakako išle na ruku. A između ostalog, hrvatski pčelari proizvedu 9000 tona meda godišnje, a polovica tog meda ostaje na domaćem tržištu. Dobro vrijeme koje će omogućiti pčelama da iziđu na pašu, bilo da je riječ o bagremu, kestenu, lipi ili kadulji, glavni je preduvjet za dobru pčelarsku godinu i kvalitetan med. Osim toga, veliku ulogu igra i čovjek, odnosno njegovo umijeće da pripremi jaku i kvalitetnu zajednicu pčela. Ove 2015. to se sve poklopilo na najbolji mogući način, jer čini se kako će godina biti iznad prosječno dobra. U Republici Hrvatskoj pčelarimo sa nekih 450.000 košnica. Od toga, ako se uzme prosjek da je to nekih 20 kila po samoj zajednici, znači to ispada negdje oko 8.500 do 9.000 tona globalno gledajući. Jel? Od toga više od 50% se konzumira na kućnom pragu. To je ono što je pohvalno, znači ipak se digla svijest i samih građana, jer smo prije 7 godina konzumirali svega do pola kile meda po stanovniku Hrvatske, sada ga konzumiramo negdje preko 1,5 kila. Što znači da puno više svi konzumiraju med, su shvatili vrijednost i blagodat meda kao takvog. Zadovoljni su pčelari i sa izvozom, gdje završava druga polovica proizvedenog meda, jer kažu upravo je to jedina stabilna izvozna grana u Hrvatskoj u posljednjih 25 godina. Nisu zadovoljni pravilnikom medu koji je donesen kada je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Zato što se omogućuje mješavina meda našeg, jel? Odnosno zemalja EU i trećih zemalja, to je upravo ono gdje de facto ono što se kaže laički, umočite prst u med iz Kine i umiješite ga u naš med i to je mješavina meda. To je ono što smo mi tražili od Europske komisije da to izmijeni, nažalost nismo uspjeli, a to isto tražimo od našeg ministarstva da bar na nacionalnoj osnovi taj dio zaštiti kako bi pčelari Republike Hrvatske
mogli adekvatno zaštititi svoj proizvod, svoj med. Također zatražili su da na deklaraciji mora biti istaknut postotak kako bi bilo jasno koliki je udio hrvatskog meda u pakiranju. A da je to problem ne samo u Hrvatskoj nego i u Europi, dokaz je što je prije 10 dana u Briselu bile su pčelarske demonstracije gdje smo mi kao Hrvatski pčelarski savez podržali takvu akciju, bili smo prisutni, znači pčelari i Europe, prije svega zemalja okruženja, Mađarske, Austrije, Italije, Slovenije, upravo na iste stvari su se žalili kao i vi. Pa se nadamo da ćemo ipak uspjeti svi generalno u Europi. Da je pčelarstvo dobar i unosan posao, shvatio je i Domagoj Horvat iz Višnjevca i odlučio upisati pčelarsku školu. Završio sam školu kao vodoinstalater, međutim nije jednostavno bilo posla i onda sam vidio, znači, pčelarsku školu kao jednu priliku da nešto naučim novo. Koliko je značilo to što ste baš polazili pčelarsku? Pa jako puno mi je značilo, zato što sam naučio, znači, sve što mi je potrebno. Znači, za rad sa pčelama. Kako jednostavno razviti društva, znači kako praviti nova društva, znači pčelinjih zajednica i tako. Domagoj je kao i još 25 polaznika dobio i diplomu u 12. generaciji pčelarske škole koja se sastoji od teorijskog i praktičnog dijela. 80 sati smo imali teorijskog dijela nastave gdje predaju naši predavači. To su sve, što je posebno važno, ne samo nastavnici, nego su i praktični pčelari. Njih 4 od 5 su praktični pčelari, tako da oni mogu teorijsko i praktično iskustvo dati iz svog pčelarenja polaznicima. A u drugom dijelu je bio rad na pčelinjaku. Znači, imali smo mentore, svaki od tih pčelara je imao mentore i on je radio s tim mentorima cijelu praktičnu sezonu od 4. do 9. mjeseca i nakon toga smo objedinili, znači, oba dva ta dijela. S obzirom da pčelarstvo u Osijeku ima tradiciju od 135 godina, ne čudi kako se među pčelarima rodila ideja da bi trebali napraviti i muzej. Mi kao pčelari sad trenutno u svojim nekim privatnim zbirkama imamo jako puno opreme od naših djedova pradjedova koja treba naći svoje mjesto. Muzej je predviđen kroz neke tri cjeline. Jedna od cjelina je znači sami postav pčelarske opreme pčelara i ono što se radilo kroz zadnjih 135 godina. Drugi postav je bio vezan za hrvatsku pčelu. Znači, hrvatska pčela potekla isto iz Osijeka. Stari brojevi, oni koji su dostupni, koji se mogu vidjeti da se napravi jedan postav i jedan video zid sa pčelom da se može čitati i vidjeti. I jedan postav, znači košnica od 1879. do danas, to bi bilo neki 12. košnica, ali to su oni stari izvorni tipovi koje bi dali negdje napraviti od naših stolara pčelara i one bi bile ujedno i napučene pčelama. To znači da bi te pčele i radile u tim košnicama, a onda bi i onaj znanstveni dio mogao pratiti koja je košnica još uvijek u ovo vrijeme, u ovim novim promjenama vremenskih, klimatskih uvjeta bolja, da li ovo što radimo trenutno koristimo od dvije vrste koje su najzastupnije, eler i jaže košnica, da li su dobre ili možemo mijenjati neke druge, jer danas pčelari vrše prelazak na neke druge košnice koje uvoze iz Mađarske ili čitaju literaturu i koriste. I treći postav muzeja bi bio jedan dio gdje bi djeca školske, predškolske uzrasti mogla doći vrcat med, vidjeti kako se zapravo med vrca, kako se on vadi iz sača i na koji način dolazi na police. Podršku grada Osijeka za ovaj projekt imaju. Sve što je vezano na ruralni razvoj, vezano i na grad Osijek. Mi smo centar Slavonije i Baranje i pčelarstvo je jedan od naših ponosa. Kada govorimo o tom muzeju, imate li u vidu neki prostor gdje bi ga se mogli smjeti? Određene stvari naravno vezane su ono što je trendovski u EU, a mi to slijedimo, to je financiranje upravo takozvanih brownfield investicija, prostora koji su izgubili onu svoju izvornu funkciju i smatramo da je upravo jedna od lokacija koja je moguća, moguća je upravo na onim pozicijama gdje ta izvorna funkcija više nije u toj namjeni, a sigurno da i sveučilište Josipa Jure Strossmayera, kao što grad Osijek ima, smatram da u suradnji s njima bi najkvalitetnije mogli doći do rješenja. Osim bogate prošlosti, čini se kako pčelarstvo na našem području ima i perspektivnu budućnost. Barem ako je suditi prema činjenici da je kroz pčelarsku školu posljednjih 10 godina prošlo 700 polaznika. Dobro došlo.
našli, ovo je naš dom. Regal Axel prodaja po elementima. Francuski ležaj Sunlux Novi 200x160 2999 kuna. Kutna garnitura X 1490, kaučana 1056 kuna. Veliki izbor dječjih soba, prodaja po elementima. Novootvoreni salon namještaja Naš dom Osijek Svetog Leopolda Bogdana Mandića 111 V na Čepinskoj cesti. Dobrodošli, ovo je naš dom. Osvoji čišćenje kuće ili stana i odmaraj godinu dana. Kupi bilo koja tri Labud ili Meteor proizvoda odjednom. Odmori se i broj računa pošalji na broj 60221 i osvoji bogate dnevne, tjedne i glavnu nagradu. Čišćenje doma na godinu dana dok ti odmaraš uz TV. Labud i Meteor. Prirodno, domaće, ukusno. Suncokretovo ulje Tena. U najvećoj tvornici pod vedrim nebom spajaju se najnovija tehnologija i trud brojnih vrijednih ljudi. Sve veće zahtjeve koje tržište i zakonodavac stavljaju pred proizvođače hrane, današnji uspješni poljoprivrednici jednostavno rješavaju koristeći eGAP, internet aplikaciju za dokumentiranje poljoprivredne proizvodnje. S obzirom da sam proizvođač u integriranoj proizvodnji s eGAP-om, sam siguran da je sve ispravno za kontrolu. Proizvod uz eGAP ima i dodatnu vrijednost, jer sa sobom nosi sve detalje o aktivnostima tijekom godine, a olakšava i planiranje sljedeće sezone, zahvaljujući brojnim korisnim izvještajima. Korištenje je jednostavno zbog preglednih baza podataka i svodi se na nekoliko klikova gdje god da se nalazim. Nije teško biti zadovoljan eGAP korisnik. Uvjeri se i ti. Posjeti www.egap.hr ili nazovi besplatan telefon 0800 555 660. Drugi dio emisije posvećujemo onim poznatim slavonskim gastrodelicijama. Za početak vas vodimo na početak adventa u Baranji, koji je započeo ni manje ni više nego uz Čvarak fest. Tako su se mnogi od hladnoće i snijega koji je tada padao grijali uz topljenje čvaraka, učili su kako čvarke spraviti, no ujedno su mogli probati i brojne delicije koje su se nudile na okolnim štandovima. Topli, slasni čvarci, vjerojatno jedan od najprepoznatljivijih motiva ruralnog dijela Hrvatske, a posebno Baranje. Čvarak fest u Karancu sve ljubitelje autohtone hrane unatoč hladnoći i blatu nije spriječio da uživaju u originalnoj manifestaciji ovog podneblja. Pa je vaša sada 10. godina, a 7. godina je Čvarak fest. Znači nacionalno topljenje čvaraka, a bitno je zapravo druženje, da se što više ljudi okupi, izlagača, prodavača, kupaca. I onda, kažem, evo recimo par slučajeva baš ovdje imamo danas isto, čovjek nije ništa prodao, ali je dogovorio recimo posao sa hotelom u Makarskoj i sa dva restorana u Tučepima. Dakle, da odlična prilika, ali vratimo se malo čvarcima. Da. Zašto baš čvarci, zašto baš organiziranje i natjecanje čvarci? Pa kao što more ima maslino i maslinovo ulje, tako Baranja ima čvarak i svinjsku mast. I želimo pokazati da i ta svinjska mast napokon je dokonačna, da je zdrava, da je korisna i pogotovo ove zimske dane. Pa šta bolje nego nešto masno, bogato, pa da imate energije i kalorija i volje za životom i za poslom. Volju za poslom imali su i glavni majstori topljenja čvaraka koji cijeli postupak imaju u malom prstu. Treba dobra vatra, dobro ga narezat na dužinu. Kolika mora biti dužina? Pa jedno od 5 do 10 centi i da su tanji. Duži, tanji, recimo ko prst. Mjera prsta jednog. I onda ovo cijeđenje koliko traje? A to ćemo sad na brzinu. Za par minuta to je već gotovo. Samo dobro stisniti i... I to zašto ćemo... su čvarci skupi toliko? E, zato što su postali delicija. Prije nisu znali iskoristiti deliciju. Sad su otkrili da je to delicija. Pa, naravno, sve ima svoju cijenu. A nema dobro. A nema dobro. Čim je nešto dobro ima cijenu. Tako i čvarak. Kako vam se čini ovaj čvarak fest ovdje? Zabavno je. Vrijeme služi, prava idila. Da je bolje, ne bi valjalo. Cijelu proceduru svladala je Svjetlana, iako do sada nije imala previše iskustva s čvarcima. Ko radi bolje čvarke, vi ili muški kolege? Muški kolege. Zašto? Pa, mislim da više iskustva. Jel
Jel' ovo prvi puta? Meni da. Iskreno. Jel' teško? Ne, nije. Što mislite o ovom Čvarak festu? Po super, okej. Okay. Sviđa vam se ovako manifestacija? Pa dobro. Mi sa sela smo navikli na takve stvari, pa onda nam to nije niš novo, ali okej, okay, lijepo skupljanje. Posebni čvarci dobivaju se od mesa crne slavonske svinje. Mast od crne slavonske svinje nešto je drugačije nego od masti ove takozvane bijele svinje. Naime, crna slavonska svinja drži se na otvorenom, konkretno ovo je mast ili ovo su čvarci od svinja koje su stare minimalno 2 godine i držane na otvorenom, hranjene posebno, znači samo zrnom i djetelinom preko ljeta. Na taj način dobijete mast koja je nešto veće gustoće, specifične, ima manje vode u sebi i to se kod ispravljanja čvaraka isto tako primijeti. Tako da, naravno, način ispravljanja čvaraka ne ovisi samo o sirovini, bitna je i vatra, kad stavljate mlijeko da potamni, kako miješate i kako režete. Konkretno ovdje u Baranji se režu na trakice, duguljasti čvarci, mi režemo na kockice, inače smo iz zadruge koja okuplja uzgajivače crne slavonske svinje iz Vukojevaca kod Našice. Čvarak festom krenuo je program Adventa u Baranji koji će ove godine svojim sadržajem i priređenim aktivnostima pokriti gotovo cijelo ovo područje. Krenuli smo sa adventskom subotom, malo smo promijenili adventske događaje. Vrijeme nas je, kako bi rekao, poslužilo, nas nije poslužilo. Je, zima je, jesen je došla, snijeg je počeo padat, ali to je Baranja, to je Slavonija. Znači pravi autohtoni događaj i pravi autohtoni doživljaj. Evo vidite oko nas ovdje svugdje, čvarci se peku na veliko, imamo 50-ak štandova, jako puno gostiju, što je dobro za ovu godinu iz svih dijelova Hrvatske, imamo i sjevernih dijelova Hrvatske, sa Jadrana nam je nešto došlo ljudi iz Dalmacije. Znači, postigli smo ono što smo htjeli. Čvarak fest je zapravo manifestacija koja, jel, znamo prije, čvarak, kad si nekom dao čvarak, onda je bilo ono, čvarke mi spakovao. A sad, evo, otima se ljudi za čvarke, znači kako se kazan skida, tako ljudi kupuju, malte ne mogli bi napraviti burzu čvaraka, a ne čvarak fest. Odakle sad tolika potražnja i tolika cijena visoka čvarcima u odnosu na nekadašnjim, što bi se reklo, otpadnu robu? Pa vjerojatno zato što i svinje više nisu tako masne kao prije i što puno manje ima domaćih svinja i ti čvarci su, jel, pod centrima što kupujemo su neki kupovni industrijski, pa je sve to uvjetovalo tome da se da je čvarak traži na robu. Koliko je izlagača, odnosno pekača čvaraka? Pa imali smo 8-9 kazana čvaraka, znači 9 takmičara, a štandova je bilo negdje oko 50, s obzirom na ovako vrijeme, ali bez obzira na to, onaj ko voli, ko zna šta je selo, ovo zapravo je pravi ugođaj sela. I na svinjokolji nekad kad ste bili, uvijek je tako bilo, malo po blatu, malo zima, pa nije se moglo birati, mogao si raditi kad si mogao. Tako da je ovo zapravo jedan pravi doživljaj života na selu, ja uvijek kažem doživite život na selu, jer to je upravo danas ovdje. Ovako je selo, da nemamo, zašto da šminkamo, da se lažemo, pa to je takva stvarnost, to je realnost, mi tu živimo svaki dan i dobro nam je, lijepo nam je i ne bi se mijenjao s nikim za karanac. 10 majstora čvaraka pripremila je posjetiteljima Čvarak festa još jednu nezaboravnu gastrofantaziju, a sve je bilo začinjeno i ponudom različitih domaćih sitnica na okolnim štandovima. Kraj godine u Slavoniji rezerviran je naravno za kolinje i spravljanje razno raznih mesnih delicija od kobasica, kulena, čvaraka i šunki. No ono što mnoge kod kolinja oduševljava, to je jelo koje se spravlja na sam dan kolinja, a to je sarma. Kako spraviti dobru sarmu, Biljana Kovačić pokušala je doznati od majstora Kotlića. Sarma je ne samo naše slavonsko jelo, nego i hrvatsko jelo. Znači, to je naše pravo autohtono jelo, ona je specifična, zato što se dugo kuha i zato što je vrlo ukusna. Ne znam sad u čemu više da kažem. Što sve čini dobru sarmu? Sarmu čini meso, dobar kupus kiseli i dugo kuhanje na laganoj vatri. Od začina, luk, biber, riža i ostalo kako god ko će staviti. Jel? Znamo da neki ljudi rade sa svinjetinom i junetinom, neki samo svinjetinom. Što ona tradicija govori? Kako? Pravu sarmu treba raditi samo sa čistom svinjetinom. Mi ovdje momentalno danas imamo čistu plečku, mljevenu, 1,5 kg i to je to. Koliko će sarmi biti spravljeno? Pa nadam se da će biti negdje blizu 30 takmičara. Znači svaki takmičar će napraviti po jedno 20-25 sarmi. Pa sad računajte. Kiseli kupus je, rekli ste evo i sami, jako bitan za dobru sarmu. Kako napraviti dobar kiseli kupus ili možda, evo da bolje okrenemo to priču, kako prepoznati dobar kiseli kupus?
Kiseli kupus ne smije biti slan, on baš mora biti kisel. Listovi moraju biti mekani i tanki, znači ne oni debeli, jel, što kažemo mi ko linoleum, tako da što tanji list, što mekši list, bolja sarma. Veličina sarme ima li nekakvu ulogu na ono što jedemo, treba li biti manje, veće? Ma ne, sve zavisi od lista, veličina sarme sve zavisi od lista. Prvi listovi su veće sarme, manji listovi su, što idete dalje, to su manje listovi, su manje sarme. Ali smjesa koja se radi treba se barem par sati ranije napraviti da odstoji, da ona povuče sve svoje okuse, to je začine, jel, da napravi svoje i onda se moda sarma. I onda je kuhamo koliko dugo? Mi je kuhamo 3 sata. 3 sata na laganoj vatri. Na laganoj vatri, tako da to mora biti dobro kuhano. I uz što je najbolje poslužiti kod priloga? Pa neki stavljaju puru, jel, puru, žgance, neki stavljaju krumpir, pire, pa neki jedu čiste same. Do sljedećeg susreta koji vam zakazujemo točno za tjedan dana dajemo vam jedan veseli zadatak. Dakle, morate probati čvarke, morate probati sarmu, a naravno bilo bi dobro i sve to začiniti s malo vina. Do sljedećeg susreta, lijep vam pozdrav!